Ti sam gledao da bude ovam, znaš ovdje, znaš ti. Evo, to je tu. Okej. Christe, Tvoje ime sad zbog je svi, odani nemoj odlazi s nama ti. Bez sebe vini Hristo vjerenje ne slavi, začini od nas savjena. Dobri, dobri, aleluja. Marina, znate da je moj župnik dole
središtu naše kulturne vladavine, znate. Ovdje na Josip Sopta imamo i redovnika, na Josip Sopta koji je prijeka Dubrovačka, ali sad je odrožanko, jel? Don Mate Čulić, pa on je župnik dekan sada u Omišu, Don Tomislav Čubelić, jeste župnik Svetoga Duje, katedrale u Splitu, tu je Don Drago, Fra Drago, gdje su Drago? Djevada, Rožac sa Soptom smo zajedno. Isto, evo nisu dva Rožaka gore. Pozdravljamo dekana našega, Don Stipu Jerkovića, Don Marinka našega, evo miluje, i tu je Don Janko Granić, koji je župnik gore u Konjskom i Koprivnom od Dugopolja. Evo, želimo zajedno s vama zahvaliti Gospodinu za ovu milost poziva, povjerenja, uvažavanja, dostojanstva kojeg nam je dao dar svećeništva. 40 godina, vjerojatno to je prošlo kao jedan trenutak, ali kad se ide malo ući u taj put, vidi se da je to drugi put. I evo, imamo još uvijek snage, nismo se umorili, Bože sačuvaj na dočarani, da kažemo Bože hvala ti na ovom daru, na povjerenju. Evo u toj zahvalnosti osjećamo uvijek i jedan osjećaj nedostojnosti, ma i površnosti. Evo baš putujući razgovarali smo o tom, da uvijek čovjek osjeća, i to je normalno, ali ako bi ostao blokiran, mogao sam više, nisam učinio sve što sam mogao, ako nas to previše zaokuplja, onda nas kupava za naš pogled, za budućnost. Ali osjetili drugim osjećajima zahvalnosti, slušenosti, želimo na početku zamoliti Gospodina za oproštenje, da bi mogli ostalo staviti ova sveta oprašta. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama obraćam, da sam riješi promano, ništa riješi njegovina u sam, moj grijeh. Ti si jedini svevišnji, ti si sve sviste, sad sve vidim
svetog prezbitera Ivana Mariju Vianeja odlikovao čudesnom pastirskom revnošću. Daj nam po njegovu primjeru da braću privodimo Kristu i zajedno s njima postignemo vječnu slavu. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bogu, posle vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Jezekija. One dane dođe mi riječ Gospoda, sine čovječi, postavljam te za čuvara doma Izraela, i ti ćeš riječi iz mojih usta slušati i opominjat ćeš ih u moje ime. Kad bezbožnik urekne, umrijet ćeš, a ti ga ne opomeneš i ne odvratiš od zla puta njegova, kako bi mu život spasio, on će umrijeti sa svojega bezakonja, ali ću ja od tebe tražiti račun za krv njega. A kada opomeneš bezbožnika, a on se ne odvrati od bezakonja od zla puta svojega, on će umrijeti zbog svoje krivice, a ti će spasiti svoj život. Isto tako, odvrati se pravednik od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu. Postavit će mu sam i umrijet će ga ti neopomenu zbog njegova grijeha. Umrijet će njegova se djela pravedna više neće spominati, ali će od tebe tražiti račun za krv njegovu. Ako li ti pravednika opomeneš da ne griješi i on zaista prestane griješiti, živjet će jer je prihvatio opomenu, a ti ćeš spasiti život svoj. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. O ljubavi tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. O ljubavi tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Ljubavi tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Od pokoljenja do pokoljenja usta će moje obranjivati tvoju vjernost. Ti reče za uvijek je sazdana ljubav moja, unetu u temelji vjernost moju. O ljubavi tvoje, Gospodine, sada stopih se za vrnikom svojim, zakljih se davim sluze svome. Tvoje potomstvo držat će do vijeka, za sva koljena saznat će prijestolje Tvoje. O ljubavi Tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Nađu kraj na sluze svoga, sveti ga svojim i puljem pomazak, da ruka moja svaga ostane s njime i moja mišica ga okrijeti. O ljubavi Tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Vjerno svoje dobrota bit će s njime i u moje ime uraženi stana, on će me zvati oče moj, Bože moj, krivi spasa mojega. O ljubavi Tvoje, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Kao ovce bez pastira.
Tada reče svojim učenicima, žetve je mnogo, a radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnika u žetvu svoju. Dozvala na nestoricu svojih učenika i dada im glas nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. On zahvaljuje svoj život i svoj odgovor
bili su nam jedan ambijent pokoja u vjeri, oni su nas uveli u otajstvo vjeri. I još nekoga bi tu spomenuo, koga Ivan Marija Vjerenej nije imao. On je rođen u vrijeme Francuske revolucije. To je bilo bezbrežno vrijeme napada na crkvu, na samostane, na ubijanje. I onda mnogi župnici, svećenici su potpisivali ugovor sa tom vlašću. Onaj koji nije potpisao, taj je bio smaknut. Evo, on nije imao te primjere pozitivne u svom odrastanju, u vjeri, u svom zvanju svećeništvu. Mnogi su svećenici, župnici, onda odpali. Ali evo, mi smo prođeni isto jedno vrijeme, slično Francuskoj revoluciji, ali u vrijeme komunizma, u vrijeme bezbožnog ateizma. I na sreću mi smo imali dobre župnike. I na svakoga od nas, ja vjerujem da je njegov župnik ostavio jedan dubok trag. Evo, svi su oni na svoj način utkali svoju ljubav, svoj život, svoje vjeru, svjedočenje Krista Gospodina i nas su ohrabrivali. I ovaj župnik Paški, koji je zaštitnik upravo svećenika župnika, rekao jednu divnu stvar i s pravom je izabran za zaštitnika svećenika. Što je svećenik? Ko je svećenik? Svećenik je ljubav srca Isusova. Duboke misli i duboka slika o nama svećenicima. Ljubav srca Isusova. I sa ovom ljubavom, sa iskustvom ove ljubavi, on je pristupao vjernicima u svojoj župi, a biskup kad ga je poslao tamo, onda mi je rekao, evo, nema u toj župi neke pobožnosti ni vjere, ali upravo on sa svojom vjerom, svojim žarom, svojom ljubavu prema Bogu i prema bližnjima, uspio je zagrijati, promijeniti tu župu, tu sredinu. Ma nije sanjao promijeniti čitav svijet, nego jedan komadić u kojega je Gospodin postavio sa odgovornošću, sa odgovornošću. Evo, ta odgovornost je potrebna u svakom životu, a osobito ona je potrebna i prisutna je u svećeničkom životu. Evo, ovdje vidimo veće čitanje proroka Ezekijela, govori je o odgovornosti za druge, ne samo za sebe, nego i za druge. Ako ga opomeniš, pa on se obrati, spasi se. Ako i sebe, ako se on ne obrati, pa sebe se ti spasi, on je odgovoran. Evo tu odgovornost živio je doista Ivan Marija Vjerenej u župi koji je vjerovao u te godine, skoro 40 godina. Dosadan čovjek, ako ima manje, ali ako je čovjek pun vrlina, onda vjerojatno ga ljudi stalno otkrivaju njegovu bogatstvo kao što je bio on. Evo, vi ste, drago pašo, djelovali, promijenili ste više žive. Ali u svakoj župi koja je posljedna, imali ste ono što je pravilno za svećenika, a to je evo, ljubav i odgovornost za druge. Ja mislim da u svakoj župi ste susreli ljude koji su i vama pomogli i zahvaljujete za obrastanje ljudstvo, djelovanje, svećeništvo, vjerništvo. Oni su nosili
nosili vas, mi se nosili mi. Ali zapravo je naš temelj i izvor ne u tim ljudima, ni u našim roditeljima, ni u župnicima, ni u dobrim ljudima koji smo susreli, ma naš temelj i izvor jest Isus Hrist. I u Evanđelju ovdje, evo, vidimo tu blizinu Isusa i učenika, učenika Isusa. Isus vidi u stvarnosti i svijet, sažalio se. Kako vidi čovjeka? Ma vidi ga ne okove, vidi ga okom svoga srca. Sanio sam ga vidi, sažalio se. Evo i u tu svoj pogled, u tu svoj ljubav prema čovjeku, želi uključiti i čovjeka, one koje poziva i koje šalje, one u koje ima povjerenje. Ako vi analizirate sebe, mi sebe, ne znam zbog čega nas je Gospodin pozvao. Nismo najpametniji, nismo najbolji, vjerojatno bilo je puno drugih koji su u svemu bili bolji od nas. Ali on baš izabra nas. Zašto? Jer ima povjerenje. Ja u tebe imam povjerenje. Ti to možeš. Ti to možeš. Evo, i želim dati da oni gledaju na ljude, na događaje, istim ovim pogledom, pogledom srca. E ovaj pogled nas ne može ostaviti indiferentni rad Boži. Pogledom ga može. Na distanci i gotovo je. Mene dira, ne kandira. Ali ovaj pogled Hristov, on nas itekako uvlači u njega. I sažalim se kad vidi ovo mnoštvo, jer je izmučeni, obrvani, izgubljeni kao ovce bez pastira. Doista danas čovjek i svi mi imamo iskustvo. Život je težak, gazi čovjeka, čovjek je malen u tim poteškoćama i problemima. Evo netko moramo dati ruku, treba ga ohraniti. Ma ne samo poviška, nego dati i smjer, dati mu smisao, dati mu smisao. I zato Isus zove i ima svoje učenike. E, a kako ih on osposobljava? Najprije ih zove da budu s njime, da uče od njega. A onda ih on šalje. Ovdje su dva momenta vrlo važna koja su vjerujem ugrađena, ugrađeno je u naš život. Ovo, biti učenik, to je trajna dimenzija. Ne možemo reći da smo mi završili, da nas smo naučili. Ne. Mi učimo i Gospodina je trajni učitelj. I bilo bi opasno ostati u kategoriji učenika. Gospodin nas želi uputiti ovu drugu kategoriju, a to je biti poslan. Biti poslan. I nekada je opasnost od nas da se preplašimo, da ostanemo u ovoj kategoriji učenika, da mislimo znanjem, nekako mislimo da će nas to znanje, evo, osposobiti, učiniti djelatnima. Samo znanje, analize, učenje još nas ostavljaju na mjestu. Sjedimo. Ali s ovim znanjem koje potrebuje, koje imam, vi ja ne ide. Kako cijenio? Imaju kao biblioteku, 500-600 knjiga. I te kako
tako cijenio. Evo, potrebno je to staviti u pokret, u gibanje, u apostolsku dimenziju. Ali nikad od dvojice od gospodina. Uvijek je potreban ovaj povratak njemu. I samo evo iz toga onda možemo rasti i u ovom učeništvu i u ovom misijskom, evangelizacijskom apostolatu. Ja želim bi danas da doista ovaj dan bude dan zahvale i dan osvježenja za vas, da u ovom susretu s onim koji me je prepoznao, pozvao i koji me šalje i poslao, da mogu svjež sam rasti i takav evo doći i pojaviti se među braćom i sestrama na vježbujući radošnju vijest života. Jer je mnogi su vam zahvali za to što ste do sada učinili, ali vjerujem da gospodin s nama ima puno još toga. Ili recimo ovako ovih 40 godina, kao što ja prije rečem za 70 i 80 života, gospodin mora reći 40 godina je ovaj naraštaj. Pa imao sam s njime muke, strpljivosti se skupa. Ali ovi 40 godina imaju i onaj biblijski broj, to je broj ostvarenosti, zrelosti, iskustva. Ja mislim tek sada dolaze godine plodne gdje čovjek može dati i ostvariti se još više. Evo, gospodine, koji si nas ispravio, oživio i stvorio snagom svoga Duha, prati nas jer i sami osjećamo koliko smo samo tijelo, koliko smo zemlja. Bez tebe smo živi, bez tebe ne možemo biti život, a želimo biti svjedoci života. Koje s tobom pobjeđuje se,
svijet. Kroz taj kruh nam daješ vječni život i po svojoj krvi zamijenimo sve. Kroz taj kruh nam daješ vječni život i po svojoj krvi svak je od nas. Isto tako, ko što večeraše, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, oboje kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za svoje ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni.
Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji, bio vas da s vama. Pružite mir jedni drugima. Isto vam. Mir s vama. Jagače Boži, koji odozimaš djece, smiljuj nas sve, jagače Boži, koji odozimaš djece, I see.
Gospodine sveti Ivan Marija Vianney, vjerno je dijelio tvoja otajstva i zaslužio vječnu radost. Daj da nas primjena pričest pridruži njegovoj slavi. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Zahvaljujem pravom Bogu za današnji susret, zahvaljujem našem ocu nadbiskupu koji je našao vremena doći da s nama kolegama zajedno zahvalimo Bogu za 40 godina svećanja. Nadbiskup je nabrojio nazočne kolege, ali još su četvorica s nama reći. Trojica su teško bolesni, a jedan ja se ispričava, ja se pri, to nije obavješten, to je Don Ivan Banić, moja pogreška. I ja se javno pred biskupom kolegama i nazvišim svijetom ispričavam, što sam tek i juče dobio informaciju da ga nisam zvao i žalio. Da se ne bi dogodilo našem ocu nadbiskupu da nešto se boravi kao što sam ja to se boravio, evo palo mi na pamet da jednu nerezvanu mlađu koja ima na sredini pa, za papir staviti nekoliko kemijskih, odnosno najpera, a evo napisali smo moja generacija, dakle nadbiskupu monsignoru Marijanu Marišiću, ređenici 1978. Pa da ima na radu za sto, može se vidjeti nešto što bude potrebno. I još jednom se zahvaljujem vama, dragi vjernici, koji ste našli malo vremena na ovoj vrućini, da budete nazočni i zahvalite Bogu za naše svećeništvo. A evo ja ću samo reći to da sam stavio svetu misu za ovu četvoricu kolega koji su trojica bolesti, pa jednom nisam obvijestio, koji nisu danas među nama. Ja da sam 44 godine. Ali ovo su određeni kad sam nešto šalice. Ja sam samo 4 godine stariji od vas. Znači, da sam skoro generacija. Generacija. Pa da nisam spomenuo kolege bolesne, ja bih spomenuo jednog onika, to je Don Pave Piklica. Mi već evo godina, to je druga godina, bori se s teškom bolešću i bolnice sinov sam je ovo priliku s njime skoro više od sat razgovarati. Rekao sam da ćemo evo molit se i sjetiti se njega, a vjerujem da ono je tako evo u misima je i u duhu ovdje s nama. Pa evo neka Gospodin da snage njemu i ovim kolegama koji su obilježeni bolešću da mogu izdržati, podnijeti, da mogu sazoriti i kroz ovo iskustvo bolesti. Zahvalit ćemo Božji blagoslov da nas Gospodin prati, a prati nas, jesmo li toga svjesni? Jesmo, ali željeli bi evo da ovim danom i zakonom budemo još svjesni i da ne zaboravimo one riječi što on reče. Žrtva je velika. A žrtva znači konac, rezultat, plod. A ponekada mi ne vidimo ga, mislimo da se ne može, da nema, nije moguće, bez potrebe, bez koristi. Evo neka nas progoni ova njegova riječ. Žrtva je velika, plod, rezultat, uspjeh je velik. Da nas uključi ovaj jezik. Gospodin sva, Amen.
uzvikati s ovim strojem. Ja. Samo ovdje se stavi top. Se snima ta. Dole, ali to su dole. Ne, ne snima. A ovo ovdje je ovaj krvava. Ovo. Ovamo kula. Kula, ne reći. Pa je, evo, samo da se popnemo gore na brdo, možda više vidu. Marine, pričaj. Što vidimo, krvavac? Znači, ovo nasuprot nas je krvavac, jel tako? Dobro, vidim to. A još desno je ovamo kula Norinska. Kula Norinska, bravo. Bio je tu? Molin. Bio sam unutra tu. Župa Bagalović. Župa Bagalovići. I idemo, dolje, spustamo Opuzen. Se Neretvom, ovdje na ovoj velikoj krivini Opuzen. Rijeke, tu je Opuzen. Da. I nizvodno idemo prema Kominu. I spuštamo se dole. I autoput gore. Ali ne imaš prije Rogotin. Rogotin, ovaj famozni most. Da. Ova crkva ovdje? Ovo je Svetoga Liberana. A, to ovo ono. Ovo je zavjetna crkva. Da, imam knjigu. Ovaj. I ovo je, znači, nakon Gospe Karmelske tijan dana se slavi. Sveti Liberan. Sveti Liberan. Bravo. 23. crkva. Ova crkva je bila, ovdje isto vrata su bila ovaj bombana i kip zapaljen u vrijeme komunizma. Znamo, da kažu najviše čute. Ove godine je na 3 mjeseca bilo 520. Pogledajte, bilo je žup. Danas ste prisekli reci u jednom državnom situaciju. Kaže. Sve tu liberali. A koje? Sveti liberali. Slušaj. Sveti liberali. Dobrotvorče Boga, nek nas kroz svedane štiti tvoja ruka, nek nas kroz svedane štiti tvoja ruka. Najmoliberalu svijetu.
pomoći i nego nesvjetski, oprosti. Vama, ali ne znam tekst. Čuvaj narodne te i Druga pjesma Hajmo li baranu, Desansku crkvu je primjer, druga melodija, a ovdje nije, pa zato je mene to muti. Ajmo ovdje. Muti. Parkiralište, procesija. Procesija, ovdje, da me ne parkiraju. Da mi zabrali ovdje, ovdje dođu pa se ne možete proći procesiju. Onda se napravi ovo. Super. Ajmo jedno. Ajmo jedno onda i ovdje. Drago, može. Drago što ti rečeš, ono moraš i vrisu, drago. Bolje više radi sebe. Nisam, skinuo se ja to, ne boj se. Pa ćemo se okrenuti dole. Dalje, slikavanje, pa idemo dalje. U suncu. A? Može tu u hladu, dobro tu. Staro groblje iz Ilijskog vremena skoro. Ko zna, crkva je sagrađena 1616. Sad je li prije, ko zna, ali evo to je bila godina koja je upisana. Ovdje se više niko ne pokapa, to su stari grebovi. Gdje je ovdje gledica prema Petrovića? 2,5-3 km naprije. Pa ima više. Nema. Do Galovića ima. Do Galovića, ja vozio ima 4. Nego ima. Pa isto se može asfalt. Dobar si. Trupa. Nije ovo je lađa. Lađa. Neretvanska lađa. Zapravo trupina. Ajde mi kamo s druge strane. S te strane. Dijelite se tamo. Tamo drago. Moram proći da se ne izvrne. Hoćemo. Poštivajte ravnoteže. S ovom bi trebalo teško bilo vesati. Stidaj.
Znate što je na brodu najteže voziti? Kako će još doli ovaj, bit će previše... Stoku i ljude. Previ će ovako mora biti. Koliko neka izmatiš, ona se umiri. Koliko na 11, 11, jel? Ante, na zdravo. Kapetane. Šta je to, mladen, šta nam još diliš? A ljudi moji... Liberan. Ovo je predijelo, ovdje tako, kad se dođe, samo se nastavi. Pričaj mi kako je li ima išta gostiju dolazeli? Ima gostiju dosta, bolje bi bilo da i manje ima i da manje dolazi. Na da. Pa i to je. Ja bi volio. Ništa. Pa mora zaraditi ja kruh. Molim. Manje bi muku muče. Šta, kako živiš onda? Evo kruha ovdje. Pa šta treba kruha? Evo, kruha je pogača pravo. Ne treba više ručak nikako. Pa vidi onoga momka tamo treba. Gdje je Jakov? On neka radi, on mora raditi, ja sam dosta radio. Evo mu smokava, čeka Jakov smoka. Naša je, giša je traži smokve, naša je. Gdje je rakija sine? Gdje je, skini, ostalo. A, skini, ostalo. Ima još dvojica ali. Ima, doć Marinko. Ne, jedan Marinko. I lav. I lav. Uzmite vi po smoku i grožđe. A ja ću ovdje pogledati. Ono je ljubina najbolja. Od svih. Ja to istina. Tamo ćemo voliti, sad nećemo. Ej, pa pomaknete se malo, uzmite vi, ej. Tamo. Ajte vi malo bliže mene vamo. Biće improvani previše. Neće, neće vam biti. Hoće li loviti ovaj penta dole? Hoće, hoće. Može, dobro, jer da ne previše improvani. Evo ja ću pomalo, hoćete li se krst sad ili poslije? Budemo tamo ćemo. Ajmo, idi sam malo. Anđeo Gospodin idemo sad, pa ajmo. Malo ćemo. Moj oca i sina i duha svetoga. Anđeo Gospodin odjestio Mariju. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin, s tobom blagoslovljena ti među ženama. Blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sad je na čas smrti naša. Evo stupljenica Gospodnja. Neka bude za riječi tvoje. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin, s tobom blagoslovljena ti među ženama. Blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sad je na čas smrti naša. I riječ je tijelom postala. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin, s tobom blagoslovljena ti među ženama. I blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sad je na čas smrti naša. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Molimo se, milost svoju, molimo te, Gospodine, ulijuj duše naše. Da mi koji smo po anđelom vještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sine Tvoga, da pomoci njegove križu, stavu skrsnuće, privedi budemo po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. I jaši na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako i jaši na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako i jaši na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Za sve one čije trude uživamo, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdašnji daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako i mi oproštavamo dužnicima našim. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin, s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isuse. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Pokoj vječni darujem Gospodine, svjetlost vječna svijeta. Počivali u miru. Bože blagoslovi nas i ove darove koje ćemo blagovati po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sina i Duha Svetoga. Amen. Eto, hvala mi lijepa. Hvala brate, mi dobiti što od toga što ti snimi. Sve objavljeno. Šta će biti objavljeno? Dobra Yamaha. Yamaha, dobra, lađa van, nije za veliku brzinu. Da. Lađa se vozila na vesla, varičala i onda je ona išla. Ona klizi, zato ne treba jaki motor. Ako je jaki motor, ona nju utegne vodu. Dakle, ona ravna dole. Nije. Ona ima svoju kobilicu. Kobilicu je na... A zašto nije ravna? Molim, zašto može nije ravna? Proći kroz sve kanale. A ona vam mora proći kroz uste, uske kanale i ne, ne treba veliki gaz vode, ne treba, ona je plitko, mora proći na 20 centi vode kad je prazno. Tu kad si ne izvodi vino iz hladnjaka, a ovdje je lev. Didova škola, dobra. Huh?
pa bar ja i on idu. E, hvala Bogu. Dobro je ovdje isto. Kad dođe druga lađa. Da čeka ovdje, ne vode ga, čeka ovo jedan drugo čeka. Igraju. Može se mi mojić, može. Znamo mi to ako se mi moj razi. Ali Lopoč, koliko cvjetova ima? Evo, pa već je prošli cvjetovi. Vamo smo gore našli, bilo ih je čudo. E, ali kad je vrijeme cvjetova, to je tamo šesti mjesec. Ispalila ga. Evo gledajte koji lijepi. Topla je voda, umijala, slaba je cirkulacija, ovdje vode nema, toliko kao što je nekada bila. Žene su vrela. Nema vrela, se rasušila. Ne radi. Vrela, pa je to kladilo i nosilo. Hoće ušte pa još? Neće još isto. Sve se nekima žuri, a sad nemoju smista. Vidi, vidi, šta je sad? Sad ništa, sad gledaju. Sad gledaju. Kako ti to možeš meni poslati? To digitalno je. Na YouTube objavimo i onda gledaš. Možeš ti to meni poslati na moj e-mail? Ovo ti je 5 gigabajta. Sada razumijem gigabajta. A što, koliko je to? Ne znam. No što? Zvida. Komentare dalje ne bi želio komentirati. A ovdje mogu reći za župu, ne zato što je odavde otac nadbiskup, Marin, kolega, Marinko, profesor, nego mene je, da budem iskren, iznenadilo postotak vjernika na nedjeljnim misama. Više od 60%.
S obzirom da je ona crkva nakva kakva je, kako ste vidjeli jutros, toliko velika, izgleda da nema toliko svijeta. Međutim, ja sam na prorogu zatekao pokojni Don Stipe Barišić je brojio, odnosno brojili su ministranti i pisao je u bilježnicu pogađanje vjernika. I ja sam to nastavio i tako prenio u vid i ovdje prenio. I kad zbrojite, čak ministranti broje muške, jedan muški, drugi ženski, znači ima uvid koliko ima. I 90% nedjelja je više muški u crkvi nego ženski. Više muški nego ženski. Rijetke su nedjelje da je bude više, i to je par osoba, 2-3 osobe više. I jedino što je ovdje šuma koja izubere. Ove godine ću imati sutra prvo krštenje. Sutra prvo krštenje koji žive tu, dakle, a drugi ja ne bi ni krstio. Onaj, dakle, obodve su se bađule, ona je iz, žena je iz Pruda, ja sam ih vjenčao prije 5 godina otprilike i evo prvo dijete oni krste sutra. A dole ono klada, ono sve naše, koliko ljudi djece... Klada je, a klada bi trebala biti posebna šupa, jer o tome nećemo, sad to nije naš, to nije na, u našem ovome, ovu, vam tako reći. I mogu reći da sam zadovoljan i ja jesam bio mislio tražiti radi moje sestre koju ste evo vidjeli, je bolesna. Međutim, ona je pristala u prvom mjesecu da ide sa mnom. Bog hvala, lakše je meni, lakše je njoj, ona je bolesna. Ono što ona može, to je kukanje, što je sasvim meni dovoljno. Ovo drugo ja napravim, nije mi teško. I onda sam zamolio nadbiskupa da me ostavi, da mene, a tražio sam, da bude niskan, tražio sam jednu župu gdje bi bio bliže sestri. I kad je ona došla k meni, šta bi ja išao ovdje? Pazite, naše godine, kolege, moram priznati, mi smo već oni... Gotovi, no, nema šta razgovarati. A ostao je 40 godina, pa su neki meni rekli, pa mladine, kako to 40 godina, obično stavi 25-50. Kaže, ja sad ću vam reći šta je meni pokojna mate, rekli. Malo prije nego će umrijeti jednu godinu dana, ona je živla 90. Ja njoj govorim, Mare, neću ja tvojih godina, ona kako je sjedla na kauču, ona pogrbljena. Ovo neće mi ovako, sinko, tako pameti ne sigurno. Eto, ja imam toliko, sad vi... I ja sad jedno pitanje. E, reci. Jeste uvijek slušao biskupa u tim predmještajima? Jesam. Dobro. Uvijek. Evo, Marin je tu, a Jurića ne možemo pitati, Franća. Dobro, Franća me poslao samo na prvu župu. Uvijek sam slušao. Jesam se malo bunio, evo, uje, jesam malo, ali se rekao vaša izdanja. I sad će biti ako bude trebalo, ja mislim da ne, ali... Ali, dalje, ali on sumnja da se ti ovaj... Da a uvijek sumnja je početak svega. Ne, ja sam obećao Praniću i to će i sada vrijedi, ali bi volio, evo, da budem iskren, jer je kuća takva, ravna sve, sestra teško hoda, joj je sve i WC, i spavača, i kuhinja, i prima sve na istom kartu. Pa kako bi dobio to, ne znam, radi sestra, ne radi mene. Župnik mnogih župna, kojih? Samo ti se sitio, Tajnik. Biorine, tajnik iza Biorina. Sveti Križ, znači ovo. Šortanija. Sada Konjskanija. Konjskanija i ovaj... I želja ti je Čučurec. Polako za želje. Ako svi ima želje. Ima želje, ako on bude da bi god ne umere. Biskup je rekao da je govoriti o stanju osobno. Pet. Daj mi dobro na broj. Ovo, naše standardno. Poslušno šestoća. Siromaštvo. Oni imaju stabilitas loci. Još nešto. Dobro, stabilita slozi, to je interesantno. A ja nisam puno promijenio mjesta, pa mi to, žao da sam neki tamo trapist. Ali ja se držim ono, a možda i vama to dobro zvuče, da Neša Srlinović je rekao, ako ne moraš ići, bolje da ostaneš. Kad sam ti lijevi, znaš. Ako ne moraš ići, ostani. Tako sam ti ja, nisam puno promijenio mjesta, ali sad sam župnik sa kolegom, najprije sam u Zadru bila, jer gledam ja provincijal u Zadru, pa smo sad zajedno došli u, ja sam tamo župnik, on je vikar, radimo zajedno tamo. Ja osobno se bavim još nekakvim, osim župnik, jer on
nikako bi taj dobar dio kolača, pastora... Ne vidim dobro, ništa te ne vidim. Rada pastoralnog. Inače, ne bi prihvatio župu da se zvam. Mislio sam da mogu više raditi. Tamo neka istraživački posao je povijesni. Ali što sam stariji, sve manje. Jer te potrebe spada ona vala, gdje su njih hoteli, kako se ne zove. Nema hotela dolje. Tamo je Omblad i ona hidrocentrala. Najkraća na svijetu u Rijeka, ne znam to. A ti si... to ja se bavim tim dosta. Nekim gradnjama, samostanima, iako mi predajemo po redu samostane, ali imamo tako divni samostan koji je štetao, niko njima ne vodi račun. I sada, osobno, gotovo na svoju ruku. 78. ređen. Bio 10 godina u Neoriću, 7 u Makarskoj, 1 u Dubravi, 12 u Trogiru, 11 u Splitu. Evo, je li vješ? Službe? Pa služba to, župnik. Službe? Župnik. Eklezije. Župnik. Ofis de eklezije. A ja pita ga nešto. Šta god ti opitaš, ja ću odgovarati. Pita ga. Ja sam i deka. Pita ga ti. Yes. To je služba. E. To je jedna velika skala. Ajde dalje. Dekoracija. Jesi li monsinjer? Ne. Šta mi govore za sviđa? Eto vidiš, zbuni. Godine potom tapela na Dućama, drugi rad, 19 godina, 16 u Štafiliću, će godinu u Ramešu. Kratko. Kratko, gusta. Sada uskoro postavljaju zekanu, uniškom zakonate, ali tako smo. Pa tako. Pročitali smo, evo smo. Pa evo, tako. Pa evo, reci. Pa, čita se. Još nije. Poznat. Okay. Još nije, jel? Još nije, dekan. Još nije primopredaj. U devetom je služba dekana i u devetom primopredaj. Marine, javi se. Znači, star 78. Kao i svima, jel? Žeželica 11 godina. Isus. Podgora 3 godine. Konjsko Koprivno 10. Brela 6. Šolta 3 i sad Vinirš je evo 7 godina. Nas dva čuvamo biskupiju, ti iz jednog kraja, ja drugog. Pa ja sam u najudaljenijem. Ja sam iza Trogira, Marine. Bolje nego gdje, iza Marine. Marina, Šibenska biskupija, mora to je da bi došao naše zimbabu. I što imaš reći, Marine, Marine, nešto sam vidio po novinama, bilo je neke fotografije, pogodao nešto tamo, ajde, već se nešto, izvrlo. To je jedna uvalica, Jelinak, na području Vinišća, znači pripada Vinišću, Marinska općina, i tu je iz Trogira, ovaj jedan profesionalni ronilac, on je došao na ideju da postave put križa pod more, s tim da dovoli tu oni koji će zaroniti, koji će ribati ujedno, gdje će malo i zarađivati, tako. Onda je Dom Vinko je već imao blagoslov pojedinih tih postaja u Trogiru, a kad su ih trebali postavljati, onda je tražio je ta Kandija, tražio je da bili ja slušao i tako pitao sam i do Vinka i u biskupi da ono vidim o čemu se radi, pa sam vidio da može i onda smo jedne nedjelje izmolili molitvu, tako mislim da je bilo. Znači, čitak sam negdje, pa sad želim čuti o vaše izmolitve. I to je na pod morem, znači dubina negdje do 5-6 metara, znači negdje 18 metara dubine tu su postavljene, tako da oni dolaze i sa ovim podmornicama gdje se može vidjeti ili ostavljene one... Ja mislim da je Vlade mislio na fotografije koje se snimaju. Ne, on... Je i to, a na fotografije koje ti... Čime se ti baviš?
malo amaterski, ali... Kime se bavim? Amaterski, jedini sam ja išao vidjeti njegov izvrš. Ja sam nekada, evo danas uopće nema na paradu. Znate da sve naši susjedi bili fotografirani, da sam vam poslao fotografiju. Da. Ali danas, ja, ova digitalna mene... Ja sam samo sa mobitelom. Meni bio film. Da, ja sam uvjeren. Ja sam samo sa mobitelom i kad je došao do Jakove, postavljena je izložba u župnoj kući, dvorani, i kad je do Jakova došao, on kaže, ovo meni ništa nije jasno, ovdje nema oštrine. Ja kažem, Jakove, to je sve sa mobitelom slikano. Tako, evo, postavljeno je u toj dvorani, imali smo ja i do Jure Strujić, on ima predavanje u Dubrovniku, a ja izložbu gore, bio je biskup Uzinić. Evo, to je, znači, negdje 30 slika fotografije. O suncu, uglavnom motiv je sunce. Ok, malo mobitela snimljeno. Mobitela, ne. Dobro. Kaže, nema oštrine, nema dovoljno. Ne može biti s mobitelom kao i sa... Molim? Ali to što nisi oštren, da oni potuđuju tvoju maštu da ti zaključuju. Da, zato želim. Što bi moglo biti? Evo, to. Matešan. Evo, ovaj su dvije riječi. Evo, filozofa. Si tako ises. Filozofus Mansises. Buče, ti si bio govorio. Ajde. Ako ja to prevedem težački, to će biti jako povrtno i smiješno, jer da neće uopće zareagirati. Ajde. A šta bi ja treba reći? Šta bi treba reći? Meni je palo na pamet ovo sve skupa. Kad smo govorili, ja sam imao zadnje vrijeme, među ostalim, nekoliko šokova. Jedan je bio 2001. Ja sam imao saobraćajnu nesreću. Što je ostalo jako velika traga. Druga je bila 2010. kad sva sreća da nisam bio na kauču nego na nogama radi srca. Jedna i druga strana mojih žila je skoro pa bila 100% začepljena. Operira me isti doktor koji je našeg nadbiskupa i pitao me poslije šta ću reći nadbiskupu, šta vam treba napisati. Ja kažem, ne treba napisati ništa, nego što vi osjećate. Hoću bolovat. Da treba, jer to mu i recite. Što mu je rekao, ne znam, ali svakako bi... Bio sam jako sretan da sam prihvatio tu stanje koje je. Nisam spravio nikakvu komplikaciju. I susreo sam se s otim, sad se s otim nosim, sad se osjećam dobro. Ali mi pada svaki put na pamet jednog brata, nije vaša, nego bi sinski. Kad ga je pitala, jedna žena došla opisiva mislu, kaže, kako se vi ono zovete? Kaže ona njemu, ajme Frante, pa kako me ne poznate, pa kaže svake godine vam donosi janje i tako. A kaže on njoj, lakše je meni upitat kako se ti zoveš, neko se sićat ili kaže mušće se zove. Evo te nosi 7 godina u ovu. Tako da, sad je 40 godina, pa ja to neprestano kažem, ne znam šta bi svaki ima svoje. Ja sam, to reka javno iz oltara, sretniji sam sa što sam svećenik nego kad sam bio mladomisnik. Kad sam bio mladomisnik bio sam u nekim drugim vodama i mislio sam da ću sve svojim intelektom nekako staviti na svoje mjesto. A sada osjećam da ne može se ništa bez klečanja, meditacije i jedne molitve. Eto, da bi bilo to, sad sam u Solinskim učenika. Mučenici. Jedan put kad sam došao na poštu, pitaju me...